na sljedeću skupinu, skupinu koja se potom vodila, riječ je o superbajku, a tu očekujemo zanimljivu borbu između Zdravka Leljaka i Josipa Drmeša. Josip Drmeš, karlovački Riječanin, upravo ga vidimo, najbolje startno vrijeme imao je Leljak na Kawasakiju, prevladava Kawasaki, ovo je sa brojem 3 Drago Josipović, Požežanin, dakle kod njega će se kod kuće za tjedan dana voziti utrka za prvenstvo Hrvatske. Josipović imao 5. startno vrijeme, a ovo je broj 6 Robertino Radman, 4. pozicija, dakle Leljak, Drmeš, Timac, Radman, Josipović su prvih 5 pozicija, sve Kawasaki osim Drmešovog Ducatija. Start trke u kategoriji Superbajka, 12 krugova, 26,5 km je predviđeno u ovoj trci. Sa startnim brojem 1 poveo je Drmeš, međutim sasvim mu je blizu i Štimac, tu je i Leljak, tu je Radman, dakle ovo je prvi zavoj na mostu, dakle zavoj od 360 stupnja, onda se, Zagrebčani to znaju, odlazi prema jezeru Bundek i praća uz Zagrebački velesajam ka Ininoj zgradi, nema više onog dijela po aveni Dubrovnik, taj je dio skraćen, sada je to brza staza sa velikim štitovima, ali i sa ovim zavojima od po 90 stupnjeva. Drmeš Leljak, to je očekivani dvoboj. Drmeš, ponavljam, startni broj 1 kao prvak Hrvatske u ovoj klasi. Lani je Leljak bio na drugoj poziciji. Sa startnim brojem 3 je Drago Josipović. Broj 6 i 4 su Štimac i Radman, koji su cijelo vrijeme vodili borbu, a za 4. i 5. mjesto, a na čelu borba koja se i pretpostavljala je između Leljaka i Drmeša. Drmeš voli duže staze, piste, gdje se njegov Ducati može iskazati, dakle voli pravac gdje je njegov motor brži, međutim evo sada napada Leljaka, koji je odličan tehničar, vrlo propinjen vozač i evo u ovom trenutku on je kasnije kočio na ovom zavoju, Leljak preuzima vozilo ispred Drmeša, međutim Drmeš nastoji sada odmah uzvratiti, vidite to je ta pravna ravna dionica staze u ciljnom dijelu, vozi se lijevi krug, dakle prema gradu i sada dolazi ovaj zavoj od 360 na kome Leljak i dalje uspijeva održati vodeću poziciju ispred Drmeša, ostali već pomalo zaostaju, treće mjesto je za Josipovića, a onda borba između Radmana i Štimca za 4. i 5. poziciju, 9 vozača u ovoj utrci nastupilo je u kategoriji Superbajka. Očekivana borba u kojoj Leljak ima prednost, odupire se napadima Drmeša. Drmeš, aktualni prvak Hrvatske, 3 pobjede lani, 3 druga mjesta, a Leljak ima 2 pobjede, 1 drugo mjesto i 1 četvrto. Lani, kažem, 94 boda za Drmeša, 70 za Leljaka, a u ovogodišnjem prvenstvu Superbajka Drmeš je uvjerljivo prvi, čak 4 pobjede, samo 1 drugo mjesto u Novoj Gradiški. Baš ta Nova Gradiška možda najavljuje Leljakov proboj, Leljak je tu pobjedio, a na ostale 4 trke morao je gledati za leđima Drmeša, dakle 4 druga i 1 prvo mjesto za Leljaka. Na drugoj strani Drmešu 4 pobjede i 1 druga pozicija. Još uvijek ova dvojka. Napadima Drmeš ove godine vozi za novi klub Victoria LS. Riječki klub koji će se priključiti Falconu, pa onda prvom hrvatskom motoklubu iz Zagreba u konkurenciji za naslov najboljih klubske konkurencije. Kawasaki ispred Ducatija i onda opet 3 Kawasakija. Na trenizima preko 100 km vozio je krug Zdravko Leljak, nešto ispod 100 km uspjevalo je to Josipu Drmešu. Ista pozicija, ponovno se vraćamo, iz nekakvog malog prikreka Drago Josipović, Požežanin drži 3. poziciju u prvenstvu aktualnog Hrvatske i on je također 3.
tri puta osvojio, odnosno čak četiri puta treću poziciju, jednom četvrti, ukupno 70 boda osnovom. U prvenstvu Hrvatske situacija je sljedeća: Drmeš 80, Leljak 71, Josipović 60 bodova. Ista situacija sa obrnutim prvim i drugim mjestom je u ovoj vožnji. Dosta vožnje, malo i po šetalištu za gledatelje. Koristi se svaki trenutak i evo sada pada. Evo pada. Imamo pad. Pao je startni broj 31, Darko Bečaj iz Kloštra Podravskog, jednog malog gradića koji ima samo 1500 stanovnika, a ima odlične natjecatelje. Falcon iz Kloštra Podravskog, Darko Bečaj, bez većih posljedica je pao i nastavlja utrku, a za to vrijeme sve sigurni Leljak. Vidimo ga pred samim ciljem. Pobjeda u Novoj Gradiški već mu najavljuje mogućnost da će se itekako ravnopravno boriti sa Drmešom, čak odbavuje gledateljima. Dakle, u ovoj kategoriji Leljak pobjeda, 6 sekundi za ostatka za Drmeša, treća pozicija za Josipovića, 45 sekundi za ostatka, Radman četvrti, na kraju Štimac peti.